Danas, jutros, nakon mise i molitve, šini sam u stanu, pa malo se spustim u atelje jer mi je blizu. I razmišljam, ma što progovoriš, to bitno ga kratko, ali bitno je zgrovito reći. Da sad ne govorimo za suradnju, za portal, za sve ovo što je rekao Slavin. Ma evo, ja ću možda početi sasvim nešto drugo. Možda vama ovo izgleda da je nebitno, da nema veze sa ovom temom. U jednoj firmi, da je sad ne reklamiram, stavljamo u peći jednu debelu staklenu stijenu. Em je to teško izrezati, kad se to stavi u peć na 800, 830, gore dolaze razne boje od stakla, sve. Puno truda, 6-7 ljudi oko toga rade, spustimo poklopac, sve to namjestimo. Očekujemo cijelu noć da se polako temperatura spusti, da staklo naglo ne bi puklo. Dignemo poklopac, staklo puknuto. Ti ljudi tamo s kojima surađujem privremeno vezano uz taj art staklo, izlagali su sada neka stakla i u Minhenu, naši ljudi. Art staklo samo 4 godine postoji u svijetu kao nešto potpuno inovativno i novo. S istom ljubavlju, s istim žarom, cijeli dan ponovno rade, slažu, sve ponovno umjetnički dekoriraju to da bi ga ponovno zapekli i ono drugi put uspije, naravno. Za par dana susretnem se s nekim arhitektima, naši ljudi iz Hercegovine, neki došli iz Metkovića, tu iz Zagreba, gradili po Novom Zagrebu ovdje neke stvari, neki čak i u Dubaju neku bolnicu nadograđivali. Naši ljudi, puni ideja, puni volje rada, govore o svom segmentu posla. Pred 2 tjedna se susretnem s nekim ljudima koji rade u socijalnim službama, pa s Patrom Cvekom se čujem, pa s nekim isusocijama koje pomažu u Kapi Dobrote. Pred mjesec dana se dogovara s nekim ljudima za zakladu Ana Rukavina, pa s nekim braniteljima koji rade za jedno dijete, skupljaju pomoć za nekakve stvari, aparate, slušne, ovo one. Ja nigdje o tome, a to je samo jedna kap, ja nigdje o tome ne čujem. Ja nigdje na naslovnici nekih novina poželim pročitat kako naši ljudi nešto su uspjeli napraviti, kako su zadovoljni onome što rade, kako je neka tvornica koja proizvodi mlijeko, ili ona koja proizvodi meso, ili ona koja proizvodi tamo. Ako se ja kao svećenik susrećam kroz život s ljudima koji vidim da rade uspješno, da su zadovoljni u svom poslu, ovaj zapošljava 500 ljudi, ne zapošljava 1300 ljudi, tamo 50 ljudi, ona... I onda se malo razgovaram s tim ljudima, hoćete taksista koji me odveze s Kaptola ili s katedrale do mog stana, ili... Pa pričam s tim ljudima. Velečasni, znate što najbolje, ja vam ni televiziju više ne gledam, ja se od toga sve maknem, vidim krunica mu visi oko, neki čak i nisu religiozni, ili su možda neke druge vjere. Uvijek, sa običnim čovjekom, uvijek nađem načina za istinski, iskreni razgovor srca. I to su uvijek životne stvari. Jel mu dijete u školi, kako mu je, jer mu je žena u bolnici, nije mati u staračkom domu, pred operacijom, su životne stvari. Gdje ljudi uspijevaju naći i dovoljno snage i radosti i svjetla u svojoj muci, u svom životu, takav kakav je. Ja ne vidim toliko nesretnih ljudi. Ja vidim da se prikazuje ljude nesretne. Ja vidim ljude koji jesu, kako je rekao Slaven, malo zabrinuti, ima taj neki strah. Ma ko se koga boji? Boji se onaj koji je omastio brk, koji je vrtio tamo negdje s dijele meda pa je oblizao prste. Ja nisam vidio ti ljudi koji uredno plaćaju i porez i rade i zapošljavaju da su oni u nekom strahu. Znate koji strah vlada kod tih ljudi? Oni svi imaju djecu, ja je nema. Oni žele budućnost toj djeci. Ovdje je trebao doći s nama jedan dragi prijatelj, ali je u specijalnoj policiji. Branitelj, isto je branio Hrvatskoj sve. Ne može doći i pitanje da će doći sutra ili u subotu, jer smo trebali otići malo i u Split pa da ide s nama, jer su najavljene te demonstracije i sve to. Slaven je dotaknuo. Ja kad sam gledao kako onaj klinac od 15 godina bacao ukrasno cvijeće, zeleno, i na našu policiju i sve to. Ljudi, izgleda da tu negdje duboko u nama nešto neštima. Tu su negdje... U masama ljudi, kad to se zbroji i dođe, taj akumulira jedno veliko nezadovoljstvo kod pojedinaca, ponaosob. Ja znam da je u životima i ovog društva
bilo i težih situacija. Srušimo sve, počnimo iz početka s kojim ljudima? Opet s tih nekoliko miliona Hrvata koji žive u ovoj državi. Kada bi se odrekli križa na kome smo razapeti, ali kako teško ovo ljudi razumiju. Da kad kažem križ, ne mislim samo na ovo. Mislim da ono zadovoljstvo u trudu, u muci, u znoju, kada čovjek nešto stvara, kada odgaja svoju djecu, kada negdje radi, kada osjeća unutarnje zadovoljstvo, kad umoran legne pa od umora zaspi, ali je zadovoljan tu, na taj jedan životni hod, na tu jednu muku, kad bi se toga odrekao, pa da imam sve ovako mi dano, ja ne bih u tome mogao uživati. Zato jer i svjetlo i dan treba da bih mogao brojati godine i radovati se svakom novom danu. U životu mora biti i jednog i drugog. To je ta jedna radosna borba, traženje, ne ugrožavajući nikoga. Kad bih tog križa se takvog životnog odrekao, imam osjećaj da bi cijeli svijet zatajio. Zaista bi bilo kao da nestane sna u noći, kao da nestane vode u rijekama. Nestalo bi ljubavi. Gledam, u bolnici na Šalati mater stoji uz dijete koje od karcinoma umire mali. To je tolika ljubav i tolika bol da srce se cijepa. Ali ja znam da je i taj mali koji umire, i ta mati uz njega živi. Oni su živi. Oni ne ugrožavaju nikoga. Oni ne ukazuju prstom na drugoga da su oni krivi za njihovu životnu sudbinu. Ako je tako u jednom nevinom djetetu, takva mudrost životna utkana, da je čovjek sa strane kao promatrač vidi, ta borba ljubavi i patnje. Pa zar je teško tu logiku Božju, evanđeosku, kozmičku, svemirsku, opće ljudsku, protkati kroz društvo, kroz politiku, kroz ekonomiju, kroz bankarstvo, kroz sve. Pa proklet bio ako sebi utrobu zadovoljim. Ma ispovratit ću je sutra. Ako to zadovoljstvo nije do prvog do mene, do ljudima oko mene, pa sutra ću grobija i ti i svi. Pa za 50 godina nitko od nas u ovoj dvorani neće biti više na životu. Jer ja tu ne vidim mlađega od 18 godina. Čak ni od 20. Pa zašto onda sve? To ja vidim kod Vukmana, taj sveti nemir koji mu izjeda utrobu. A prošao je svoju kalvariju. Bio je podoban, pa nije bio podoban, pa je bio, pa nije. Čak i iz crkve bio podoban, pa nije bio podoban. A pošto ni ja nisam uvijek podoban, tak smo se lijepo dva nepodobni našli jednom podobnom atmosferi jednog portala i ekipa ljudi, mi pišemo, radimo, dajemo na razmišljanje. I meni kako god ide, idu, izbraja se iskustvo i sve. Ja jako volim živjeti u ovoj zemlji. Ja volim biti tu. I ma još smo mi tako mladi zapravo u svemu. I meni je drago da se u našem društvu ovako sve to događa. To valjda tako mora biti. Kao u jednoj obitelji kad dođe određene krize i sve. Polako se stvari pročišćavaju. Da. I negdje ćemo morat prežaliti svu pokradenu lovu u ovoj državi. I sve to kako se je činilo prljavo i na tim greškama učit za sutra. I molim Boga da se pušta malo ljude koji govore nešto drugo, a da nije politika. Govore o nekim drugim pristupima životu. O nekoj novoj nadi, o radu, o kreativnosti naših raznih poduzetnika, umjetnika, raznih ljudi, da se događa malo i nešto drugo. Jer politika bi trebala služiti ovom narodu. A mi smo svi dekontaminirani tom politiku. Mi smo svi zatrovani s njim. I vjerujte mi, od kad i ja ogasim TV, nekako mi je lakše. Lakše se radi i živi, a ako dođe do nečeg bitnoga, sve doznam i sve mi bude rečeno. 15 godina je ono mladiću što je bacao ono cvijeće.
15 godina. Ja sa 15 godina sam bio u strahu ako sam se kasno doma vratio s večernjeg izlaska s drugom da treba doći ocu i materi pred oči. 11 sati na večer on tamo demonstrira, demolira, rastače one povijesno jezgra starog grada Zagreba, one kocke i baca na koga? Na branitelje, na policiju, na naše dečke koji su krvarili. Koliko ih je još grobanje se ne zna. Sve je to prežalosno, sve je to pretužno. 15 godina, 20 od Domovinskog rata, ni rođen još nije bio. Ali netko mu je udahnuo takvu mržnju tom mladom čovjeku. Koje nezadovoljstvo? On treba sjediti za školskom klupom. On treba gledati svoje bodove ocjene da bi mogu upisati fakultet ako želi sutra biti aktivni član ovog društva i nešto mu pridonijeti. A ne demolirati grad i bacati na policiju. Ja nemam ništa protiv da se mladi okupljaju i da se događa u mladosti iskra novo i pogled na novo. Ali na koji način? Bez Boga, bez poštenja i morala, bez iskrenosti, bez rada, bez zasluga životnih. Samo krivo, samo krivo. To sve što ja ovako govorim, Vukman kroz sve svoje članke provlači. Provlači životne teme. I govori na momente nekad i svoje pozicije, svog revolta, bunta, svoje krika i nemoći i muke. A isto koji ja u nekim svojim tekstovima, tako da se znamo osjetiti. On meni da inspiraciju, ja njemu nekad. Zahvalan sam Bogu što ovo sve ide, taj portal. Mi još nismo od ljudi ni kune tražili pomoć. Jer ima dobrih ljudi kojima je stalo da to ide. To je ekipa od našeg Jakova do naše Zrinke, Ivane, evo, kolumniste, sve koje znate, Tomac koji zna pisati, isto naši akademici. Neka Bog vodi stvari, jel? Ja mislim da ne varam se kad ljudi svjedoče i govore da njih je svojevrsno osvježenje taj portal. I zaista jedan lijepi, lijepi broj ljudi dođe, pogleda, pročita tekstove, dođe na naše stranice. Ja bih htio da je takvog osvježenja u medijskom prostoru još više. I još više. Da se čuje jedan tihi glas, ali i drugog pogleda na život i razmišljenja. I ako je ikako moguće, rasterećen od politike. Završit ću samo s još jednom mišlju. Svidilo se vama to ili ne? Sasvim nešto što ima veze s ovim i nema indirektno. Ima potrebu ovo reći. 10 godina smo radili duhovne obnove za resocijalizaciju branitelja. 10 godina. Ja ne znam sad točno, ne bi rekao krivi podatak, na desetke i desetke i desetke tisuća branitelja, onad njihovih obitelji, invalida, djeca Domovinskog rata, izgubljenih roditelja, tamo, je prošlo kroz naše seminare. Nešto u Betaniji, nešto u hotelu Malin, hotel Aurora, Vespera, Lošinj, po Hrvatskoj gdje smo bili, po BiH. Jako puno ljudi. Te grupe, tih 10 godina, tada je ministrica za branitelje bila današnja premijerka Jadranka Kosor. Ja sam dužan reći ono što znam, da zahvaljujući njenoj pomoći, od putnih troškova tim braniteljima, organizacije autobusa, organizacije preko udruga branitelja i svega, je ta žena pomogla. Kada god smo se bili dogovorili, ona je organizirala. Pomogla. Ja imam popisano sve to, jer to je preko ministarstva išlo. A onda sam se preko određenih udruga povezuje, vidio što je ta žena radila za branitelje. Od stanova, od pomoći djeci, od... Reći će neko, ali nije to nas ta dala iz svog džepa. Nije dala. Ali mogla je kupiti. Kao i netko, 50 neotvorenih košulja i držati u ormaru. Jel' tako da je mogla? Mogla je pokrasti na 1001 način. Ali je učinila to što je učinila. I zahvaljujući njoj su se ti seminari održavali za branitelje i za invalide rata. Ja sam dužan to reći za nju. Ja nju ne znam kao ženu,
Ja nju ne znam kao političarku, znam ono što vidim preko medija. Ja nju ne znam kao majku, a ja znam da je majka i žena. Znam ovo, i to sam dužan reći. I to ste dužni čuti. To jedino znam. Uopće me zapravo ne zanima koja će vlast biti u ovoj državi. Ja samo njih molim da njih vlast ne bude na prvom mjestu, nego čovjek u ovom društvu. I ništa više. I neka rade i neka sutra čine bolje ovom narodu. Hoćeš i od mene svećenika za oltarom, pa do zadnjega u onoj saborskoj grupi. Nek se dogodi jedna ljepša budućnost, s više poštenja prema starijima, sa više radosti i nade u srcima mladih i obitelji, i sa više mudrosti i hrabrosti naših hrvatskih intelektualaca, a s više molitava na koljenima kod naših svećenika i biskupa. Amen. Bravo.